Zlatko Pješ, zapovjednik javne vatrogasne postrojbe grada Novska. U jutarnjim satima smo jutros zadobili dojavu od županijskog centra 112 Slavonski Brod da je došlo do izlijetanja transportnog kamiona, odnosno šlepera sa teretom i sa nekakvom pretpostavkom da je u tom šleperu 20 ljudi. Nastavno, znači, na tu dojavu odlučili smo se izaći u sastavu sa 3 vozila i 6 vatrogasaca. Dolaskom na lice mjesta, u biti, evo, zatekli smo sve ono evo, o čemu se danas priča, jednu dosta tešku situaciju gdje je puno ljudi u biti zapomagalo i tražilo pomoć. Što smo se mi bavili, u biti su osobe koje su priklještene tim transportom, odnosno tim teretom koji je bio u transportu. To se radilo o nekakvom papiru koji se koristi za sokove, mlijeko, nešto toga tipa, izuzetno teško i u biti imali smo problem sa pomicanjem tog tereta, pogotovo kad imate nesrećen neispod ispod toga gdje morate paziti kako ćete prići, morate se da ne bi još ozljede nanijeli veće nego koje su bile zadobivene tokom nesreće. Nažalost, u tome 4 osobe, kao što je i potvrđeno, su izgubile život i u biti one su bile sve unutar tog tovarnog prostora. Ono s čime smo se mi bavili još uz te 4 koje smo osobe oslobađali, još je bilo njih 6 unutra i među njima i 2 malodobne djece koje smo oslobodili. Naravno, evo, uz ekipu iz Novske bili su prisutni i djelatnici javne vatrogasne postrojbe Nove Gradiške i DVD Okučani. Evo, jednim zajedničkim snagama odradili smo jednu uistinu tešku i složenu vatrogasnu intervenciju. U stvari, grozno ste situaciju zatekli, jeste ikad tako nešto, na takvu neku intervenciju išli, da je tako puno ljudi zapravo nesrećeno? Pa gledajte, ono što nekakva evo naša bliža povijest od osnivanja javne vatrogasne postrojbe bilježi je, svi znate dobro, za onu intervenciju autobusa i kamiona iz nesretnih djevojčica i tamo smo imali dosta žrtava, u biti smrtno stradali, ali u konačnici evo ovo je možda jedna od najtežih intervencija u zadnje vrijeme. Među poginulima znate li su među mlađim osobama muški ženski? Pa ono koliko sam ja uspio vidjeti, te osobe su sve mlađe životne dobi. I radi se o muškim osobama, ali i konačnici svi, ali baš svi mlađe dobi. Kažete, zapomagali su, na kojim, možete reći, kojim jezikom su govorili? Ta naša komunikacija s njima se odvijala, ajmo reći, na tom lošem engleskom, u biti s njima baš nismo mogli previše ni komunicirati, ali vrlo je jednostavno koji su problemi, u konačnici ne treba vam netko da bi rekao što traži, da znate kako mu pomoći. U biti, help je bila najčešća riječ koja je u biti izgovorena u tom vozilu, ali u konačnici, evo, mi smo jednostavno oni koji šute. Jeste s vozačem uspjeli razgovarati? Čujemo da i on ozlijed. Ne, nažalost, u tom segmentu nisam, jer mi kad smo došli biti od policije sam dobio podatak da je vozač van vozila i mi više sa vozačem nismo ništa imali biti u tom segmentu. Sad po dojavama kad pogledam, u biti sve te osobe su od dojave izvađene u nekakvom tom našem zlatnom satu, u biti ajmo reći da je ta intervencija trajala jedno sat vremena, plus ono pregledavanje da se uvjerite da li je netko još ispod vozila, odnosno da se radilo evo i o noći i u konačnici o teretnom vozilu gdje je jako teško. Ne sa sigurnošću da još netko nije ispod toga, dok to sve nismo evo pregledali, ta intervencija sve skupa. Od našeg odlaska do povratka je trajala preko 2 sata. Na vašoj procjeni bilo je 20 ili više od 20 ljudi. Pa ono što su oni su bili tamo stješnjeni u tom prostoru. Da, u konačnici, ja ne znam što su oni točno radili u tom teretnom vozilu, svakako nije vozilo za prijevoz putnika. Ali po onim saznanjima, odnosno dobivenim tamo na terenu od policije, da se radi 23 osobe. Sad, da li se ta brojka mijenja ili ne, u konačnici ja vam to evo
ne mogu potvrditi, znate svi da je još u tijeku, možda je već sad i završio očevid, pa će se možda evo nešto više iz tih izvješća zaključiti. Prešao je, na kako je to izgledalo kad ste došli, to je bilo samo... Pa ono što je bilo logično za zaključiti da se taj kamion kretao sjevernim trakom i uslijed nečega da li je vozač zaspao, u biti došlo do bočnog prevrtanja tog vozila koji je probio ogradu i u konačnici prešao na južni trak. U biti kamion kako se je prevrnio na bočnu stranu vozila, tako je kroz krov tog šlepera, u biti on je bio najslabiji, on je tu i popustio, tu izletio i teret i ti nesretni putnici. I u konačnici ovi koji su izletili van, oni su možda prošli sa lakšim tjelesnim ozljedama, svi ovi koji su ostali dolje na dnu vozila i međutim teškim teretom, u biti, nažalost, neki platili životom, a neki je teško ozlijeđeni. Uglavnom, naravno, nisu vam ništa govorili ni kako su se našli u tom kombiju, jel imate neke saznanja? Ne, niti je to dio našeg posla, mi takve informacije u biti niti smijemo tražiti, niti tražimo, tamo je bilo sve službe koje jesu i mislim da evo zajedničkim snagama u biti i ekipa iz medicinske pomoći, svi su tamo, evo i policija u konačnici pomogli da se što prije zbrinuti svi ljudi, evo kažem, nažalost, najmanje 10-12 godina, otprilike po našim procjenama, dve takve osobe smo izvukli s tog kamiona. Koliko je hitni bilo? U mom saznanju 12. 12, znači 5 Brodsko-posavska, 3 je bila Požeška i